Jednom se ponovilo, dakle može se dogoditi ponovo. To je poruka koju danas moramo poslati kako bi spriječili da se ovakav zločin, ovako nečovječno, nehumano, grozno postupanje nikada više ne ponovi. Čovječanstvo, nažalost, brojne stvari ciklički ponavlja, tako ponavlja i rat, razaranje i zločin. A na nama je da upozoravamo i da učinimo sve što možemo da to za budućnost spriječimo. Je li jedan način na putu prema poboljšanju situacije i zabrana između ostalog pozdrava za dom spremni? Nijedna vlada se nije mogla s time suočiti, nikako da se to dogodi, unatoč svim pozivima, svim razgovorima koji se vode. Ova hladnoća malo na nas mora djeluje. Ja ću podsjetiti da je hrvatska praksa do 2016. godine bila jasna. Imali smo i odluke Ustavnog suda koje su pozdrav za dom spremni definirali kao površno. To je činjenica. Nakon toga je sve pošlo u pravu. SDP je pripremio zakon. Taj zakon je predstavljen svim političkim strankama u organizaciji prije svega židovske zajednice, ali i Saveza antifašista. 2 godine se političke stranke u Hrvatskoj pokušavaju dogovoriti hoće li taj zakon uputiti u proceduru i usvojiti ga. Što se nas u SDP-u tiče, stvar je jasna. Mi za njega jesmo, u krajnjoj liniji napravili smo. Međutim, opozicija zakon donijeti ne može. Može ga donijeti samo vladajuća većina. I vladajuća većina se ovdje mora odlučiti da li ono što je na vladi prije nekoliko dana usvojeno samo deklarativno, samo mazanje očiju za stranu javnost, ili je to nešto u što oni koji su na vladi digli ruku vjeruju. A znate o čemu govorimo. Govorimo o tome kako je Hrvatska preuzela predsjedanje međunarodnom organizacijom, kako je prihvatila određene neobvezujuće akte koji bi između ostalog trebali djelovati na zabranjivanju govora mržnje i fašističkih simbola. E sada ono što je vlada usvojila i namjerno pazila da u aktima piše da je to pravno neobvezujuće, ajmo pretočiti u nešto što je pravno obvezujuće, što ima učinak na sve one koji ne razumiju. Da li zbog vlastitog neznanja, da li zbog mržnje ili bilo čega, sad nije bitno, ali ne razumiju koliki je obim zločina koji se dogodio prije 80 godina. I da ako se dogodio jednom, može se dogoditi ponovo ako kao društvo ne pazimo. Vidite li vi da Andrej Plenković i njegova vlada imaju neke političke volje riješiti to pitanje ili mislite da će jednostavno nastaviti ovako, ostavljati namjerno sivu zonu? Da su imali volje, davno bi ga riješili. Bilo je bezbroj prilika.